Spomenuo sam da kako pametnu jedinicu, da tako kažem, tu se zapisuju sve operacije. Gdje, kojim operacijama je ovaj element doveden u nekakvu komponentu koja dobiva svoju novostvorenu identifikaciju. Gdje sve upotrebljujemo tu komponentu u nekakvom višem stupnju složenosti nekakvog aparatusa? Gdje visoke stupnje složenosti ugrađujemo u nekakav konačni, izuzetno složeni aparatus, recimo kao što je to kolajder u CERN-u ili nekakav fleksibilni proizvodni sustav koji robotima praktički vodi i računalnim sustavima, vodi proces proizvodnje nekakvih automobila ili računala. Spomenulo smo oko transporta, dakle minimizirati. Kako minimizirati izdavanje roba iz skladišta? Dakle, da se skrati vrijeme i putovanje onoga tko poslužuje. Kako bismo vrijeme transportne operacije skratili, kako bi bilo što kraće, međutim da nam omogući da možemo dostaviti nešto što, na način koji su Japanci nazvali just in time. Just in time, u pravom času, da nemamo zaliha. Jer ako je zaliha, onda je roba u čekanju. Zaliha znači i novac je u čekanju. Novac u čekanju nema onog prirasta, nema prirasta novca. Sve je okrenuto ka tome da se sve ubrzava, sve se ubrzava, jer je onda u masi ubrzanja taj prirast sve veći i veći. Naravno da se tu nalazi fleksibilni proizvodni sustavi, robotizirani računalno upravljani sustavi, samopodesivi strojevi koji za svaku od operacija zna podesiti elementarnu proceduru, ostvariti je i zapisati izvršeno. Ono što je važno kod plaćanja, da se plaćanje radi za jedan proizvod na cijelom, na jednom mjestu, kao ključ u ruke, bez obzira koliko je sudionika, kooperanata danas, kako to zovemo u građevinarstvu ili u brodogradnji, radilo i na čemu. Na jednom se mjestu plaća, ali na bazi onoga što je evidentirano na računima se izvršuje i isporuka tog plaćanja. Jedan od sustava koji se sjajno koristi u zapadnom svijetu, a pomalo dolazi kod nas, je sustav izvršenja plaćanja kojeg ima American Express. Iako su sve te kartice, American Diners, Visa, pokupovale banke, odnosno prava na korištenje bankama, dakle banke kao te institucije izvrsnosti proaktivnih procesa, one su te koje će vam doznačiti onoga časa kada je izvršeno plaćanje za kupnju, vaš proporcionalni dio novca i dakako sa svim specifikacijama iz nekog računovodstva koje dolazi. Za što ste vi to dobili novac? Za koji dio naknade ste dobili taj novac? Ono što je naravno svakako važno, to je i provođenje same financijske operative. Međutim, izuzetna važnost. Danas kad govorimo o ekonomiji utemeljenu na znanju, kad govorimo o poduzeću utemeljenom na znanju, svaki taj element izvrsnosti mora biti pod pomnim istraživanjem, stručnim istraživanjem, pod pomnim procesom promišljanja, dakle, inventivnim procesima, kako nešto možemo poboljšati, kako nešto može biti još bolje. I tu nam dolazi dakako istraživanje, ne samo onih koji rade, nego i istraživačkih institucija. Istraživačkih institucija. Oni koji znaju kako se radi istraživanje. Oni koji su izvrsni u istraživanju. Iz jednostavnog razloga, da bismo tim istraživanjima dobili mrežu, jednu gotovo novu istraživačku holoničku mrežu, koja će na svim i svakom pojedinom holonu istraživanjima dolaziti do novih spoznaja, do novih unapređenja i do novih izvrsnosti u proizvodnji proizvoda ili pružanju usluga. I na bazi na takovoj specifikaciji onda možemo mjeriti kamo to idemo u sustavima elektroničkog poslovanja. No, mi ćemo se dakako vratiti našem dijelu. Naš dio nam govori da moramo prepoznati bitne elemente poslovnog sustava.
Koji su to bitni elementi poslovnog sustava? Ako je ovo sam poslovni sustav, ovdje vidimo jednu konceptualnu mrežu koja nam prikazuje smisao postojanja poduzeća kao sustava. Poduzeća koje ima svoje vlasnike, to može biti DOO, to može biti poduzeće koju sada možete danas svako od vas registrirati za koliko je ona bila, 20 kuna ili za 10 kuna, još bolje, za 10 kuna. To je poduzeće. Vi ste vlasnik tog poduzeća. U velikim poduzećima, dionička društva, imamo mnoštvo vlasnika. Dakle, vlasnici koji će postaviti jedan i samo jedan i ne više nego jedan kriterij. Mi unosimo novac, kapital. Da biste vi stvarali na bazi tog kapitala proizvode koji će nam dati veći povrat novca. Taj veći povrat novca se ostvaruje kroz dividende, dakle koliko je poduzeće ostvarilo profita i dijeljenje tog profita svakom dioničaru, onoliko koliko je njegov strukturni udio, njegov postotak. Dividende, odnosno profit, se dobiva kada se uspješno proizvodi i prodaje sve što se proizvodi. Tvrtka koja je sjajna, njene dionice, cijena dionice na tržištima će rasti. Ako sam kupio dionicu tvrtke koja je sjajna za 100, onda će meni tržišna vrijednost te dionice biti daleko veća nego li što mi je pripadajući dio profita na kraju godine. I to je motor, pokretač svakog dioničara. Da li uložiti u banku sa onim relacijama gdje smo rekli 2,5%, 5%, da li uložiti u vrijednosnice najboljih. Amerikanci to zovu blue chip, u dionice najboljih. Ili uložiti u dionice onih za koje niste sigurni da su izvrsni i da kako izgubiti veliki novac. Mnogi su vaši roditelji ili njihovi znanci i prijatelji izgubili značajan novac jer su pogriješili u ulaganju tog novca. Naravno, taj poslovni sustav mora imati svoje ciljeve, svoje strategije, on ima svoje tehnologije koje su upotrebive na putu ostvarenju tih ciljeva i on ih mora ostvariti u punoj međuzavisnosti. Ovo je detalj koji ćete moći skinuti sa portala MojTVZHR za elemente o sustavi elektroničkog poslovanja. Nešto bi posebno htio naglasiti. Vidite, govorimo o sadašnjosti, ali moramo voditi računa što je to što će biti vaša sadašnjost. Vaša sadašnjost. To su 2015. 2020. 2025. i dalje godina. Kakovo je to poduzeće? Kakovi su to poslovni sustavi za koje temeljem znanstvenih istraživanja načina mijene postojećih današnjih poslovnih sustava to se može i ostvariti.